Čovjek traži dug život, a Bog nudi vječni život. Posljednjih godina milijarderi, znanstvenici i politički vođe ulažu milijarde dolara u istraživanje produljenja života. Neki vjeruju da će medicina uskoro omogućiti ljudima da žive 120, 150 ili više godina. Razvijaju se nove terapije, istražuju se geni, matične stanice, umjetni organi i mnoge druge tehnologije. Među njima su ljudi poput Petera Thiela, Jeffa Bezosa i Sama Altmana, čovjeka koji stoji iza ChatGPT-a. Oni financiraju istraživanja, laboratorije i sveučilišta koje objavljuju znanstvene studije u uglednim časopisima. Postoji zanimljiva osoba po imenu Brian Johnson. On tvrdi da neće umrijeti. Čak i svjetski lideri poput Putina i Xi Jinpinga javno razgovaraju o mogućnosti vrlo dugog života. Ali postavlja se pitanje, što čovjek zapravo traži? Traži li još nekoliko godina, još nekoliko desetljeća ili traži nešto dublje? Propovjednik 3.11 kaže, vječnost je stavio ljudima u srce. Bog je u čovjeka usadio čežnju za vječnošću. Čovjek se nikada nije pomirio sa smrću. Od prvih civilizacija do danas ljudi traže izvor mladosti, eliksir života, lijek protiv starenja i besmrtnost. Zašto? Jer je čovjek stvoren za zajedništvo sa Bogom. Smrt nije bila dio izvornog Božjeg plana. Zato se naša duša buni protiv prolaznosti. Sama činjenica da ljudi ulažu milijarde u produženje života govori da duboko u sebi osjećaju da smrt nije nešto prirodno našem izvornom pozivu. Problem čovjeka nije prvenstveno starenje. Moderni svijet kaže, kad pobjedimo starenje, pobjedit ćemo i smrt. Biblija kaže nešto drugo. Problem čovjeka nije bora na licu, nije sjeda kosa, nije slabo srce. Problem čovjeka je grijeh. Rimljanima 5.12 kaže, po jednome čovjeku uđe grijeh u svijet i po grijehu smrt. Mi možemo zamijeniti srce, možemo zamijeniti bubreg, možda ćemo jednog dana moći zamijeniti mnoge druge organe, ali nijedna operacija ne može ukloniti grijeh. Nijedna terapija ne može izliječiti čovjekovu odvojenost od Boga. Produžen život nije isto što i vječni život. Pretpostavimo da znanost jednog dana omogući ljudima da žive 150 godina. A što tada? Hoće li čovjek biti manje usamljen, manje grešan, manje sebičan ili manje izgubljen bez Boga? Ne nužno. Biblija ne govori da je najveći problem to što čovjek umire sa 70 ili 80 godina. Najveći problem je umrijeti bez Krista. Produžiti zemaljski život nije isto što i riješiti pitanje vječnosti. Krist nije došao produljiti život, nego pobijediti smrt. I ovdje je srž evanđelja. Isus nije rekao, došao sam da živite 150 godina, nego ja sam uskrsnuće i život. Ivan 11.25. Krist nije obećao bijeg od smrti, obećao je pobjedu nad smrću. Križ nije pokušaj usporavanja starenja. Križ je Božji odgovor na grijeh. Uskrsnuće nije produžetak starog života. Uskrsnuće je novi život. Tu dolazimo do našeg teksta. Pavao kaže, najradije bismo iselili iz tijela i bili prisutni kod Gospodina. 2. Korinčanima 5.8. To ne govori čovjek koji mrzi život. To govori čovjek koji je pronašao nešto bolje od ovoga svijeta. Pavao zahvaljuje za svaki dan koji mu Bog daje. On putuje, propovijeda, služi ljudima, ali ne očajava kada razmišlja o smrti. Za njega smrt nije katastrofa. Za njega je smrt susret s Kristom. Svijet danas ulaže goleme napore da produži život i to nije nužno loše,
Liječiti bolesti je dobro, čuvati zdravlje je mudro, produžiti zdrav život može biti blagoslov, ali postoji granica koju znanost ne može prijeći. Čovjek ne treba samo još godina, čovjek treba spasitelja. Jer najveća vijest nije možda ćemo živjeti 150 godina, nego tko vjeruje u Sina ima život vječni. Ivan 3:36. Pitanje nije kako mogu živjeti dulje, nego jesam li spreman živjeti vječno s Kristom. Završimo s jednom vrlo jednostavnom usporedbom. Današnji svijet ulaže milijarde kako bi čovjeku dodao nekoliko godina života. Evanđelje nudi čovjeku život koji nema kraja. Ne zato što su godine na zemlji nevažne, nego zato što je vječnost veća od vremena. A još jedna Pavlova misao koja se lijepo uklapa u ovu temu nalazi se u poslanici Filipljanima. Meni je živjeti Krist, a umrijeti dobitak. Filipljanima 1:21. Za nevjernika je smrt gubitak svega što ima. Za kršćanina je smrt neprijatelj, ali već pobježeni neprijatelj. Zato kršćanin može istodobno zahvaljivati Bogu za svaki novi dan, brinuti o svome zdravlju, koristiti dostignuća medicine, a ipak ne živjeti u strahu od smrti. To je zapravo vrlo oslobađajuća perspektiva. Nije najveće čudo živjeti 120 godina, najveće je čudo imati život koji ne završava. I ta je poruka koju ni najnaprednija tehnologija dugovječnosti ne može ponuditi, a nalazi se u samom središtu kršćanske nade.